Naš park je samo primjer kako građani Zagreba nemaju ni najmanju mogućnost odlučivati o svojem vlasništvu. Javno dobro, materijalno i duhovno, kao što je naš park, vlasništvo je svih građana. Mi smo oni koji financiramo i gradska uprava bi morala biti ona koja brani i provodi naše interese, ali ona radi baš suprotno. Od gradonačelnika smo samo dobili jedno prazno obećanje 2013. Obećao je da se ništa neće graditi prije razgovora sa građanima. Nakon toga potpisao je lokacijsku dozvolu i propisno nas izvrijeđao u medijima. Sa našim novcem na gradskom zemljištu. Gradsko zemljište je naše zemljište. Ovaj park je naš. Odavde se nećemo maknuti. Stvar je tek počela. Ako treba ići na duge staze, ići ćemo na duge staze.